ne znam, to stvarno, a sada ako jučer bio sretan, danas je skandal, to valjda šta čekao da Macron odleti pa da reagira. Malo mi je to smiješno. Dakle, prvo, vi znate da se PDV na nešto što je rabljeno ne plaća. Dakle, na same avione ne plaćamo PDV. PDV se plaća na ovaj komercijalni dio, to država plaća sama sebi. A što se tiče indeksacije cijena kroz godine u tim otplatama, to je skroz normalno i tu nema ništa novo. Prema tome sve je to bilo iskomunicirano, samo ljudi to ne žele čuti. Od ovih 100 milijuna dodatnih, koliko je toga PDV? Zdravko, koliko je PDV? Od 150, 110, 111. To znači da možemo izračunati na temelju toga da goli avioni koštaju 600 milijuna eura, odnosno 50 milijuna eura po komadu, okruglo. Ili mrvicu manje, što zvuči kao poprilično dobra cijena za 10 godina stara avion. To djeluje fantastična cijena za prvi put koji dobio. Rafali su poznati da koštaju inače daleko, daleko više. Pa naravno da. Pa ja mislim da kada uđete u detalje, onda umjesto riječi skandal možete koristiti riječ čestitam, bravo, zahvalni smo, to nam je interes. Pogotovo ako imate neke kompetencije u području obrane i sigurnosti kao nadležnosti ustavom zadane. To bi bilo lijepo isto tako da sam mi neki dan kad sam pitao o radarima i napisima o francuskim medijima, da gospodin Brkar i vi niste govorili kako ste transparentni, ali u isto vrijeme ne želite otkriti detalje. Dakle, možemo li znati, dolazi li sa ovim sad već potpisanim zrakoplovima najmoderniji AESA radar ili ne? Fantastični ste. Ja ću vas poslati u Ministarstvo obrane i Hrvatskom ratnom zrakoplovstvu da otkrivaju vojne tajne samo vama u Urbijatoru. Ma zašto recimo francuski novinari znaju kakve avione, kakve zrakoplove, kakve radare imaju ti zrakoplovi, zašto to recimo Grci znaju kad kupuju kao Francuza? Kako mislite da ti novinari znaju što je unutra? Kako znate da je to isto? Pa oni znaju koliko ima zrakoplova s kojim radarom, to je poznata stvar, to su uopće poznati podaci. Recimo Grci znaju i objavili su što zapravo kupuju, zašto Hrvati ne mogu znati, to zapravo i nije, ne trebamo specifikacije tih radara, samo dakle u koju klasu spadaju. Pitajte Ministarstvo obrane. Pa pitam vas, dakle vi bi se trebali kad kažete da ste transparentni, reći i neke osnovne podatke. Ne moram, ja nisam tu da ne otkrivao ono što su specifikacije onoga što su stručnici Hrvatske vojske htjeli da bude dio onoga što nabavljamo kad je reč o višenamjenskim borbenim avionima. To je pitanje za njih. Kako ne možete reći da ste vrlo transparentni, ako vidimo što znamo, to je cijena. Znamo predmet, i broj aviona. Znamo predmet i cijenu. Pa vi znate, ali niko drugi. Kolega Krstić, ima li još pitanje? Kaže da ga niko nije konzultirao oko strateškog ugovora za obranu, da je to čisti privatluk, također i da ovu razliku u cijeni poskupljenja od 100 miliona smatra skandalozno. Slušamo sad dva puta isto. Ne znam, nemam pojma niti da ima presicu, niti iskreno briga što govori. Dakle, bio je jučer na sastanku s Macronom, podržao je kupnju aviona. Strateško partnerstvo je dokument koji je potpisala vlada, to jest ja i francuski predsjednik sukladno našim ovlastima. Dokument je dobio, pripremu je dobio, informacije je dobio. Smiješno je da se nakon sastanka javlja i nešto grita. Treba biti sretan. Ja mislim da je tema današnje presice rast od 15,8% u trećem kvartalu, što je jako dobro za Hrvatsku. Prošlu subotu je bila tema Fitch, BBB, pozitivni izgledi, jaki oporavak hrvatske ekonomije. Najveći posao za hrvatsku vojnu industriju jučer potpisan, ikada. To su pluse. Ne može ih niko sa svojim ex post izjavama dovesti u pitanje. Znači stiže i 13. plaća, ne? Ili još Rafala? Pardon, nisam... Ili još Rafala? A ne, sad će doći 10+2. 10+2. Država mora samo sebi platiti PDV. To nije neki problem, Zdravko, ali tako? Čemo propasti? Neće. Tako da... Znate, svako lovi neki mali medijski prostor, ali treba ga loviti pametno. To je najbitnije. Imamo idući događaj. Još nešto? Evo, nema više pitanja. Zaključujemo.